Što je aplasija cutis congenita? Aplasija cutis congenita, također poznata kao cutis aplazija, rijetka je prirođena bolest koja uzrokuje da se pogođena osoba rodi bez dijela kože. U nekim slučajevima, neka od temeljnih tkiva, kao što je kost, također mogu nedostajati. Skalpjena i češće zahvaćeno područje u slučajevima aplasija cutis congenita iako tkivo kože može nedostajati iz bilo kojeg dijela tijela. Tipično liječenje za ovo stanje obično se sastoji od pažnjivog čišćenja i primjene posebne masti, jer će koža obično rasti sama za nekoliko tjedana. Bilo kakva pitanja ili nedoumice oko aplasija cutis ongenita ili individualiziranih metoda liječenja treba raspraviti s liječnikom ili drugim liječnikom. Većina beba koje su rođene sa aplazijom cutis ongenita imaju dio kože koji nedostaje iz vlasišta. Ruke, noge ili trup su zahvaćeni u malom postotku tih pacijenata. U nekim slučajevima postoji i više od jedne površine kože koja nedostaje. Tanka membrana koja se lako vidi tipično pokriva područje na kojem bi koža trebala biti. Kada aplazija cutis congenita utječe na vlasište, može postojati mali defekt u kostima, lubanje, iako je to obično manji sam zacjeljuje. Tijelo će obično popraviti nedostatke uzrokovane ovim stanjem bez ikakvog invazivnog medicinskog tretmana koji postaje nužan. U roku od nekoliko tjedana rođenja, manji defekti kostijoj zacjeljuju sami sebe i koža počinje rasti preko zahvaćenih područja. Jedini dijagnostički alat potreban za točno dijagnosticiranje aplasije cutis congenital je fizički pregled. Medicinsko osoblje će primijetiti nedostajuće mrlje na koži u trenucima rođenja djeteta. Ako se čini da postoje značajni defekati kostiju, mogu se naručiti dodatni testovi kao što su rentgenske snimke ili kompjuterizirana skeniranja tomografije, tako da liječnici mogu procijeniti težinu stanja. Liječenje aplasija cutis congenita je obično jednostavan proces pažljivog čišćenja zahvaćenih područja i nježno nanošenje posebne masti prema u, utama medicinskog osoblja. Ova masa obično proizvodi otvari poznate kao srebrni sulfadiazin, iako se ponekad mogu koristiti i druge vrste masti. Kirurška intervencija potrebna je samo u ekstremnim slučajevima oštećenja kostiju, ili kada nedostaju mrelje kože koje pokrivaju veliki dio vlasišta.